Idemo uživo do Srednje Bosne koja je također poplavljena. U okolini Fojnice je naš Boris Gagić. Borise, kakva je trenutna situacija i kako mještani ulaze u noć? Imaju li gdje prespavati? Pa i za mještana u ovom kraju Bosne i Hercegovine jedna je teška noć sa tim poplavama. Kažu, sve je počelo negdje oko 2-3 sata prošle noći. Sve je eskaliralo oko 4 sata ujutro kada je nabujala, dakle, ova rijeka koju možda i čujete i dalje. Dakle, je taj vodeni val onako prilično srednjeg nivoa. Dakle, rijeka Željeznica i svi su se jednostavno morali evakuirati iz ovih, dakle, područja oko samog grada Fojnice iz naselja Trošnjik u kojem se mi sada nalazimo. Dakle, mještani ovdje kažu, oni koji su najteže pogođeni, našli su smještaj kod rodbine, kod prijatelja, ovdje neće provesti noć u kućama uz rijeku koje je vodeni val najviše pogodio, nema električne energije, u drugom dijelu naselja struje ima. Mi smo, dakle, tokom dana bili i u tim udaljenim selima oko Fojnice gdje su sene zaista kao iz nekih horor filmova. Zbilja je toliko toga lošega učinila ova rijeka Željeznica, dakle, odnijela je puteve, nema mostova, do nekih sela se i dalje ne može, poput tog sela Dusina, kažu mještani, sve će se moći riješiti. Međutim, ova vodena bujica je odnijela 3 ljudska života, koliko mi znamo i koliko nam je potvrdio, dakle, fra Mirko Majdančić iz obližnje Župe Brestovsko, koja se nalazi između Kiseljaka i Fojnice. Dakle, 3 osobe su smrtno stradale. Ono što čeka, dakle, mještane ovog kraja, to je na sanacija svih svojih domova, kuća koje su pod vodom. Oni su to činili i tokom današnjeg dana, čim se, dakle, vodena bujica malo smanjila, prionuli su na posao. Puno posla su imali i ljudi iz Federalne uprave civilne zaštite. Kako su mi rekli, oni su evakuirali sve štićenike iz Zavoda Bakovići gdje se smještaju te osobe sa mentalnim invalidskim poteškoćama i kažu i to je bio jedan poseban zadatak za njih. Uspjeli su u tome. Dakle, nakon ove prethodne teške noći, dakle, ovaj dio Bosne i Hercegovine čeka još jedna teška noć. Radit će se sigurno i narednih dana na toj infrastrukturi. Mora se puno toga napraviti u ovom dijelu Bosne i Hercegovine. Sanacija čeka sve nadležne u ovom kraju. Borise, hvala ti na novim informacijama. Pratit ćemo svakako situaciju i dalje.